Bok ekipa, danas počnemo sa AB treningom. Prvi dan radimo A dio treninga za prsa, leđa i na kraju. Prva vježba nam je potisak šipkom na ravnoj klupi, poznati kao bench press. Tu treba paziti na disanje i na pravilnu tehniku. Izdišete kad dižete težinu prema gore, udišete kad spuštate dole. Ulovite šipku u širini laktova, težina šipke mora stati ovdje, nema savijanja u zglobu. Dakle, čvrsto ulovite šipku, udobno se namjestite i spuštate na vrh prsa. Spustite težinu do prsa, zadržite, dignete gore. Nakon što radite potisak na ravnoj klupi, radite letenje vučicama. Dakle, prvo dignete gore u početni položaj, udobno se namjestite, glava je na klupi, okrenete i spustite do ovdje. Nemojte ići niže od ovoga, da se ne ramena uništili. Dakle, do ovdje i ravno ispred sebe. Kao i prije, izdišete kad dižete težinu, udišite kad spuštate. Nakon toga radimo pull-over vučicom. Vučicu ulovite ovako, dakle, težina vam ide kroz dlanove. Legnete do kraja klupe, da vam je glava na klupi, spuštate što dalje od sebe i dižete ispred. Nemojte se ovdje ruke da vam je triceps, radite samo prsa. I isto izdišete. Kad dižete, udišete kad spuštate. Nakon toga idemo raditi leđa. Prva vježba za leđa je lat mašina ispred glave. Dakle, udobno se namjestite, noge ispod ovog kako bi imali otpor, ulovite u širini laktova i vučete na vrh prsa. Zadržite, spustite dole. Laktove gurate prema unutar. Dakle, ovo. Izdah. Dole, udah, gore. Nakon toga radimo sljedeće 10. Udobno se namjestite, leđa su ravno i vučete na vrh krvna. U zadnjoj točci laktove uz tijelo i gurate iz sebe. Dakle, ovo. Nemojte se savijati, leđa su cijelo vrijeme ravno. Treća vježba za leđa je veslanje vučicom u predlogu. U ovom položaju morate biti cijelo vrijeme, znači nema savijanja gornjeg dijela tijela, leđa su ravno i imate čvrsti upor na klupi. Vučete tu, zadržite, spustite dole. Radite bez trzanja, nema pomoći ramena. Nakon toga prelazimo na ruke. Prva vježba za ruke je biceps pregib sa šipkom. Ulovite u širini ramena, spustite ravno dole, laktovi su uz tijelo i do tuda. Ne morate dizati gore jer nema potrebe, dakle, do ovdje. Lagano se sprsite i kontrolirano gore, kontrolirano dole. Sljedeća vježba je triceps ekstenzija na stajlama. Isto lovite u širini ramena, malo se omaknete iza, leđa su ravno, laktovi uz tijelo. Lovite u nathvatu. I do kraja dole, stisnuti triceps, vratiti gore. Svaki put kad dođete dole, treba stisnuti triceps i osjetiti ga. Nakon toga prelazimo na ruku. Nemojte fali. I uspravno sjedemo, isprsimo se i na izmjenični pribit. Vučite. Laktovi su uz tijelo i radimo sa rotacijom.
u gornjoj točci bučica je vodoravna. U gornjoj točci je ovo. I lijepo koncentrirano dižemo bučice. Nakon toga prelazimo na zadnju vježbu za ruke. To je triceps kick. Dakle, dignemo nadlakticu da nam bude paralelno sa podom i izravnamo ruku. Zadržimo, spustimo dole. Proba trajati bez trzaja i bez ljuljenja. Dakle, kontrolirano dizanje i kontrolirano spuštanje. To je bilo sve od dijela treninga. Sljedeći put radimo B dio trening. Vidimo se poslije.